Evo, Mosta. Na Drini Čuprija. Lijevo smo ih svijet. Koliko ste ga pravili kroz jebe? Jedo ga napravim. Evo imamo i dobrodošli. Vidi ga. Ja sam se poželio. Aj, gledaj, zgrade. Ja jesi ga zazidio je. Aj, Zubanje je umro. On je gotovo crkvo, mislim. Vidimo kome što treba. Ne treba nikom ništa. Ovo je pun nečega, mislim. Prava njebo me. Doma ne. Hvali rasjet. Gdje ćemo ono, gdje trebamo čovječ? E, tako da ja jest. Stajim ovdje.